Tijekom ovog razgovora sa Osječko-baranjskim županom vidjeli smo građevinske radove u tijeku i čuli i bušilicu i brusilicu i što ja znam sve ne. Nastavit ćemo razgovarati o građevini, o graditeljstvu. U gostima mi je savjetnica predsjednika HGK za graditeljstvo i promet Mirjana Čagalj. Dobar dan, dobrodošli gospođo Čagalj. Evo, vidjeli smo tu neke radove. Nakon što je vlada 21. lipnja donijela zaključak, a vi napravili svojevrsni indeks veleprodajnih cijena građevinskog materijala, mogućnost je da ti radovi koje smo sad gledali u Osijeku onda budu i naplaćeni u skladu s inflacijom, u skladu s tim da su cijene građevinskog materijala narasle. Hoćete nam objasniti u kratkim crtama što donosi napokon taj zaključak vlade i indeks koji HGK uspostavlja? Mi smo imali, sad ću napomenuti, malo ću se vratiti u prošlost, dva zaključka vlade. Znači, prvi je bio zaključak da se revidiraju te jedinične cijene i da se isto tako počne priznavati ta razlika u cijeni. On je bio skoro prije pola godine prije ovoga zaključka i sad je donesen drugi zaključak sa metodologijom na koji način će se to raditi i ponovnim zaključkom vlade da svi oni koji imaju takvu vrst problema i na kojih je utjecalo povećanje cijena da priznaju za prošlu godinu tu razliku u cijeni materijala, jer poznato nam je da su neki materijali skočili preko 2,5 puta, odnosno 150%, kao što su to bili čelik, drvo, aluminij. Neki drugi materijali su nešto malo manje rasli, ali u prosjeku čitav građevinski sektor, svi projekti su poskupili za 30% prošlu godinu. Vlada je unutar te metodologije i dala jednu formulu. Da, ja imam ovdje, ja sam gledam pa ništa ne razumijem, ali vi kažete da je to poznata formula u građevini. To je poznata formula u građevini, to je jedna klasična formula klizne skale koja se koristila prije za vrijeme inflacije. Mislim da se 95. godine, da je ona onako malo izašla iz upotrebe, odnosno ostala je u pojedinim ugovorima, recimo Hrvatskih cesta, ta formula klizne skale. Međutim, onda je ona bila prilagođena inflaciji koja je bila izrazito velika, a danas ta formula je nešto drugačija jer su udjeli materijala, udjeli rada i energenata drugačiji za različite vrste objekata. Tako da vi nemate jedinstvenu tu formulu, jednu koju je propisala vlada pa ćete je vi koristiti za sve radove, već svaki izvođač, kao što su svaki naručitelj, kao što su željeznice, ceste i vode, ima različitu vrstu te klizne skale. Jednima je udio materijala 80%, a drugima je udio energenata 80%, pa u odnosu na to se i ta klizna skala mijenja. Klizna skala koristi različite vrste indeksa, nešto koristi iz Državnog zavoda za statistiku, kao što su energenti, proizvodnja strojeva, proizvodnja neke grupe materijala, a dio koristi naše indekse, kao što su indeksi kretanja cijena veletrgovačkih cijena materijala na našem tržištu. Zašto smo se mi odlučili na to kroz uzance koje su donesene, gdje i jesmo imenovani kao neko ko radi te indekse? Dobar dio materijala se ne proizvodi u Hrvatskoj, a koristi se u građevini i preko cijena burzi se nije moglo dokazivati povećanje cijena materijala, jer najčešće naše vele trgovine ne mogu niti pratiti te cijene na burzi, niti mogu tako mijenjati, a izvođači naši ipak kupuju kod velikih veletrgovaca. Međutim, ono i što smo primijetili, otprilike u zaostatku od 2 mjeseca i naše cijene padaju kako padaju cijene i na burzama i dosta su to onako relevantni podaci. Dobro, smisao svega je da u tim ugovorima u graditeljstvu, one, u smislu cijene građevinskih materijala, sve ono što je zapada skuplje od 10%, onda bude i na neki način naplaćeno, ali tako? Tu je bio jedan prijepor da li se to povećanje cijena odnosi na jediničnu cijenu ili na sveukupni ugovor, kad je to vlada razjasnila sa zaključkom da se to odnosi na jediničnu cijenu. Ako ste ugovorili građevinsku knjigu, onda vi gledate u odnosu na jediničnu cijenu povećanje toga materijala, odnosno cijele te stavke, i plaća vam se poviše 10%. Tako kaže Zakon o obveznim odnosima. Zakon je taj isto tako dosta zastario i možda bi se već trebao promijeniti. 10% je već previše za izvođače građevinskih radova. Nemaju oni u svojim ugovorima
ima više toliko rezerve da i tih 10% mogu podnijeti. Međutim, za sada je zakon o obveznim odnosima takav. Uzance, kad počnu primjenjivati, u njima je to 3%, pa će to biti nešto povoljnije za izvođače i lakše će prihvaćati ugovore. Jako je teško sada se odlučiti potpisati ugovor sa fiksnom cijenom s obzirom na tih 10%. Međutim, i za javne naručitelje možda sad ipak dobar i podatak da su cijene građevinskih materijala pojedinih počele padati, pa se tako i cijena željeza približila nešto ondašnjim cijenama prije godinu i pol dana, ali još uvijek nije došla do 4 kune. Što je još pojeftinilo? Pa pojeftinio je aluminij, pojeftinio je inoks, bakar i tako ti materijali su pojeftinili. Međutim, drvo, cement, beton, šljunak i energenti još uvijek rastu. Dobro, kako se ovo sve reflektira onda na postojeće ugovore, a kako na buduće? Da li onda ugrađuju odmah ovu formulu ovi koji sada nešto potpisuju, a ima znači, informacije, jesu li neki već pozivajući se na ovaj zaključak i to sve skupa radili na postojećim ugovorima? Pa za sada imamo podatak otprilike koliko je tvrtki zatražilo naše indekse, to je oko 130 tvrtki, što znači da će oni podnijeti zahtjeve u narednih 15 do mjesec dana. Za buduće ugovore sada pregovaramo sa javnim naručiteljima da koriste kliznu skalu, da im bude to formula koja će biti unutra i da ne ugovaraju fiksne cijene, odnosno ako ih ugovaraju da to nije po ovih 10% nego 3% iz uzanci. To ćemo sad vidjeti kako će naići na primjenu, jer niko ne zna šta će se u budućnosti dogovarati, da li će te cijene rasti ili padati. To je jedno osiguranje i za investitore i za izvođače, da će u stvari na jedan dobro korektan način pratiti pad ili rast cijena. Pa kome opanci, kome obojci. Da, dobro, i bez ovog zaključka vlade i bez podsjećanja na ovu formulu indeksa koji vi ste ustanovili, rekli ste mi da sve piše već u Zakonu o obveznim odnosima i tako dalje, samo je ovo pojasnilo stvari, a jesu li obvezni i naručitelji, odnosno investitori, pa i onda izvođači se držati toga prije i poslije? Prema Zakonu o obveznim odnosima i svojim potpisanim ugovorima, oni su dužni razmotriti sve što izvođač traži. Ako je to povećanje cijena, oni su dužni prema tome zakonu priznati ili odbiti, ako nije dobro napravljeno, razliku u cijeni. Međutim, ako je izvođač sve dobro dokazao razliku u cijeni materijala, oni su to dužni i osigurati novce i platiti izvođačima. Jednako ko što su dužni sagledati i naknade radove i višak i manjak radova, to je obveza svakog izvođača da traži svoje i investitora da to iskontrolira i eventualno plati. A ako se tu ne nađu, onda je instanca sljedeća? Nažalost, sljedeća instanca je ipak možda raskid ugovora i sudski spor, što je nešto što zbilja je možda zadnje čemu bi trebali prijaviti. Znajući koliko to kod nas traje. Znajući koliko to traje, tu niko nije na dobitku. Jasno. Kad već govorimo o tome, Pelješki most je otvoren, to je veliki događaj bio i za graditeljstvo i za promet, zašto ste vi odgovorni za područja u HGK i tu još ostaje jedan dio dovršetka cesta i kažu u Hrvatskim cestama, pa i ministar Butković, da upravo i ovaj zaključak metodologija će biti bitan oko izračuna koliko će ti radovi na kraju koštati. Ono što je u svemu tome jako dobro, što taj Pelješki most sa cijelom svojom čeličnom konstrukcijom je napravljen i naručen prije ovoga vremena poskupljenja. Dio pristupnih cesta je ipak upao u ovaj period kada je došlo do povećanja cijena, ali nemaju oni tu količinu armature i željeza ko što je imao Pelješki most. Tako da tih povećanja će biti. Tu su Hrvatske ceste koje će to kontrolirati i sagledavati sve te radove, ali je u građevini van je uvijek kad se nešto počne, završit će se objekat, pa će se tako i završiti tih par kilometara ceste u nekakvom najskorijem periodu. Važno je da svi ti odnosi sa i svim izvođačima, uključivo i kinesku kompaniju i Strabaga i Avaksa, da završe korektno, da nikakvih mrlja na tome mostu ne ostane, pa da neko kaže da je zakinut ili da je pretplaćen, onako kako je i napravljen taj Pelješki most, on tako i u svim obračunima treba biti i završen. Da, to će se pozivati na ovu formulu koju ste spomenuli. Pozivat će se ili na tu formulu ili na neke slične formule koje će oni dogovorno napraviti. Hrvatske ceste već imaju te formule kliznih skala, da li će ih oni nešto promijeniti i modificirati, to će odlučiti izvođači, nadzorni inženjeri, investitori.
državi, ali primjenjujući tako nešto, oni su možda najviše i čekali taj zaključak vlade da bi dovršili čitav posao obračuna, jer je to trenutno ipak najveća investicija. Sad, ponovo velika investicija je ova željeznica Karlovac, Hrvatski Leskovac. To je posao koji je u stvari nuđen prije godinu i pol dana, gdje su isto tako cijene nuđene po sasvim drugim uvjetima kada su bile duge dobave materijala, i sad će sigurno doći ovaj jedan period kad će treba vidjeti šta sa ovih godinu dana i šta sad u ovome trenutku kad oni počnu raditi. Ali evo, i taj projekat će početi, pa će se jednako tako i završiti kao Pelješki most. Da, oni će, mislim, dakle, da se morati... u građevini ne može niko žaliti da nema posla. Dakle, ugovor je potpisan jučer, 300 milijuna, čini mi se, eura, na temelju natječaja koji je prije godinu i pol dana, znamo da zbog mnogobrojnih žalbi to toliko kasni, ali oni će vjerojatno morati zbog ovog svega što smo razgovarali to korigirati putem. Pa ja ne mogu tvrditi da će oni morati, jer su sad cijene padaju. Aha. Pa može se desiti isto tako da za 6 mjeseci se vrate na onaj period kad su oni nudili, tako da ne treba trčati pred rudu i govoriti oni će to sad tražiti. Treba vidjeti vrijeme kad počnu raditi šta će se dešavati sa cijenama. Ali hoću reći, u ovom trenutku kad se potpisuje ugovor, se potpisuje na temelju ponuđenog i oglašenog na natječaju tad nekad kad je već to bilo, je li tako? Da. U javnoj nabavi. Dobro, ovaj dio oko žalbi mnogobrojnih, to čini mi se će se riješiti, jer su najave da se mijenja Zakon o javnoj nabavi na način da više nema tih žalbi na taj način. Ne, da on ne bi se bilo... mijenja u jednome dijelu gdje se možda povisuju ti pragovi za žalbu, pa će se možda jedan manji broj kompanija odustati od žalbi kad vide koliko treba platiti, a da se to možda ne isplati, pa će se skratiti vrijeme ugovaranja i tih javnih nabava. Kako shvaćam, ne poštom više nego samo digitalno da bi se slalo? Ma dobro, sve se do sad se sve već šalje digitalno i dozvole se dobivaju digitalno, i ova pandemija je dovela do toga da smo shvatili da smo u stvari poprilično sposobni da se digitaliziramo jako brzo. Ta javna nabava je nešto što vi morate proći, možda bi trebalo voditi računa ipak na neki jednostavniji način, ne radi tih svih izvođača, nego radi investicija koje ipak trebaju krenuti puno brže. Pratit ćemo to sve, naravno. Hvala vam, gospođo Čagalj. Molim.